N1 studiju uživo nastavljamo razgovore o aktualnim temama. Jedna od njih je svakako i 30. obljetnica međunarodnog priznanja Hrvatske koja se obilježava sutra, dakle 15. siječnja 1992. kada je Hrvatsku priznala Europska zajednica tadašnja, odnosno članice te asocijacije koja je danas i Hrvatska član, ona se danas naravno zove Europska unija. S tim razlogom pozdravljamo N1 studiju uživo bivšeg ministra vanjskih poslova Miru Kovača. Dobar dan, dobrodošli gospodine Kovač. Dobar dan. Evo sad, kad sam ovo izgovarao, si mislim, puno je to vremena, 30 godina i tada, dakle na sutrašnji datum je Hrvatsku priznala Evropska zajednica koja se tad tako zvala, a mi smo danas članica te iste asocijacije. Mi smo članica Europske unije, znači u biti, ja sam uvijek argumentirao i doma pred našim ljudima, ali i vani, znači da u biti je taj put prema neovisnosti, suverenosti povezan neodvojivo sa idejom da Hrvatska postane članica Europske zajednice, danas Europske unije. Znači, to je bio jedan cilj, jedan veliki cilj. Mi smo u tome uspjeli. Jer mi smo, kad govorimo o tom međunarodnom priznanju, mi smo primarno tražili priznanje zemalja članica Europske zajednice. Mi smo u tome uspjeli pred 30 godina, iako je to bilo vrlo, vrlo teško, vrlo složeno, bili su velike podjele u tadašnjoj Europskoj zajednici. Sjećamo se kako su Nijemci imali stav koji je bio za nas pozitivan. Austrijanci nisu bili uopće u Europskoj zajednici, oni su bili tada još izvan te asocijacije, izvan Europske zajednice. Francuzi i Englezi su bili vrlo skeptični, Amerikanci su bili skeptični, ali su Nijemci uspjeli nametnuti taj stav. Sjećam se i kongresa CDU-a iz 1991. godine u Drezenu, to je bilo prije Božića, na kojem je Kohl najavio da će njemačka vlada priznati Hrvatsku sa 15. siječnja, ali da će odluku donijeti formalno 23.12. ili prije Badnjaka. Uglavnom su svi u CDU to pozdravili, navijeli za Hrvatsku i za Sloveniju, pod navodnicima navijeli, ali je bilo i glasova unutar CDU-a na tom kongresu koji su bili skeptični. Manje bitnih političara, ali bilo takih glasova, pa je nekih profesora koji su bili pozvani na taj kongres, ali je Njemačka nametnula tu odluku pa su drugi sjedili, tako da smo mi uspjeli tu suverenost svoju formalizirati i naravno istoga dana, 6 godina kasnije, smo uspjeli završiti proces mirnog vraćanja Podunavlja ili u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske i to je pitanje suvereniteta. Znači, ta dva važna datuma, 15. siječnja 1992. i 15. siječnja 1998. godine su povezani sa našom nezavisnošću, ali i sa suverenitetom. I to smo odradili. Znači, taj veliki posao smo odradili i sad smo u drugoj fazi. Dobro, zašto se ta odluka, da tako kažem, varila? I sami kažete da je prethodno bila donesena u njemačkom slučaju i bilo je najava takvih i prije, pa je onda rečeno da će to nastupiti na snagu s odgodom. Međutim, su neki iskočili, znamo da nas Vatikan priznao 2 dana prije. 13. neke zemlje, mislim Ukrajina prva bila koja je to učinila. Dobro, to znači, najbitnije je bilo da je Njemačka to gurala. Naravno da je Vatikan utjecao i na dio njemačke politike, tako da ključan je tu bio čimbenik Njemačka, savezna vlada Helmuta Kohla, Genscher je bio izvoditelj cijelog tog procesa i naravno da su i Englezi, to jest Britanci, budem konkretan, i Francuzi, da su se bojali povratka snažne Njemačke, posebno nakon ujedinjenja Njemačke koje se dogodilo 90. godine. Znači, Njemačka je friško ujedinjena i već gura priznanje. Bio sam student u Francuskoj, onda mi je rekao jedan profesor 94. godine, sjećam se, ili 93. godine, išao kod njega da mi bude mentor, pa mi je rekao, on je bio brat bivšega ministra obrane pod Mitteranom, znači socijalist, pa mi je on rekao, zamislite, vidite Njemce, oni su bezobrazni. Znači, oni, mi smo ih vodili za ruku. Oni su bila naša dječica i danas ta dječica, oni su usude da oni nama nametnu priznanje Hrvatske. Ništa protiv vas, dragi studente, ali to je naš pogled bio u to vrijeme i dobro, Njemci su to odradili, mi smo uspjeli sve svoje najvažnije strateške ciljeve ostvariti i sad smo ušli u politički zapad i u NATO savez i Europsku uniju. Nama je da danas napravimo Hrvatsku jednom, da pretvorimo jedno uspješno napredno društvo, a to je naravno vrlo složeno, vrlo teško.
Dobro, rekli ste da tada je bila ideja naravno pridružiti se Europskoj uniji od koje se tražilo priznanje, a on, znamo da se to dogodilo 2013. Je li tad bila ideja ili razmišljanje da će se to dogoditi prije? Jer mi smo tu dosta kasno, to je trajalo 23 godine onda po ovome svemu, a znamo da su, evo nama susjedna Slovenija, 10 godina ranije se to dogodilo. Na neki način se može reći, iako ja sam pozitivac, optimist po naravi, uvijek se volim pozitivno prikazati, mi za to bolje u životu nego kad se pesimist, ali mi smo bili neka vrsta neželjenog djeteta, znači jedna država koja se formira, koja traži priznanje, a u biti je to sve skupa povezano sa problemima. Znači, postoji rat, Hrvatska napadnuta od JNA i Srbije, u Hrvatskoj postoji srpska manjina, rat se vodi u Hrvatskoj protiv izabrane hrvatske vlasti. Postoji propaganda o Hrvatima koji su genocidni. Govori se o drugom svjetskom ratu. Bilo je to vrlo, vrlo teško. I onda je to bilo i nepopularno da se dogodi to priznanje. Isto tako je bilo nepopularno tu Hrvatsku primiti kasnije u Europsku zajednicu i u tome nismo uspjeli. Morali smo dugo, dugo čekati. Bili smo pod tihim sankcijama, posebno nakon Oluje smo bili pod neformalnim sankcijama Europske zajednice. Nametnut je 96. godine i formalno je nametnut pristup, regionalni pristup. U biti je on već razrađen na jesen 95. godine. Znači ideja da zemlje bivše Jugoslavije bez Slovenije, ali sa Albanijom, more surađivati privilegirano i onda zajedno se približavati Europskoj uniji. Dobro, bilo je tu problema da, najblaže rečeno kažem, s demokratskim deficitom vlasti. Ne, ali, želim time reći da je to ideja koja je razrađena 95. godine, koja je nametnuta tada već. I naravno da ukoliko niste prihvaćali taj koncept, vi ste bili isključeni. Tako da ja se sjećam jako dobro tog razdoblja kada smo mi u Hrvatskoj tumačili i predsjednik Tuđman i HDZ-ova vlada da mi to ne želimo. Kasnije je i vlada Ivice Račana govorila da ona to ne želi. Prihvata doduše samo pragmatičnu ideju toga okvira i na kraju smo zajedno dokazali poslije SDP-ove vlade, HDZ-ova vlada, da smo brži, sposobni i da možemo i bez tog okvira ući sami u Europsku uniju. Mi smo ušli sami u Europsku uniju. Jedini koji su prije toga u tom uspjeli su bili Grci. Dobro, ali istina je također da je tu jedna od rijetkih stvari oko kojeg je postao konsenzus, onda pa i onaj Savez za Europu, gdje se to zajedno guralo. Tu smo pokazali zrelost. Mnogi su očekivali da nećemo tu zrelost pokazati i dobro je da smo pokazali na tom planu zrelost. Danas smo postigli taj konsenzus i kada je riječ o Domovinskom ratu. Imamo konsenzus u hrvatskoj politici, hvala Bogu. Imamo danas i konsenzus kada je riječ o Bosni i Hercegovini i to je nužno. Sada je zadatak hrvatske vlasti, hrvatske politike, rekao bih općenito, da se riješi pitanje Bosne i Hercegovine i time i pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini. Dobro, ali postoji tu konsenzus, kad ste već spomenuli BiH, da vidimo tu različita razmišljanja između predsjednika Republike i premijera, ili to nisu različita razmišljanja? Ja ne vidim tu neku veliku razliku. To su razlike, razlike su nijansama, budemo realni. Znači, jedan i drugi, i predsjednik Republike i vlada, i predsjednik vlade se zalažu za ono što se hrvatska politika obvezala temeljem Ustava, to je da će štititi Hrvate izvan Republike Hrvatske, znači dijelaju hrvatskog naroda time u Bosni i Hercegovini, s time da imamo, uz to imamo činjenicu da je Hrvatska potpisala, to je predsjednik Tuđman u ime Republike Hrvatske potpisao Daytonski sporazum i Hrvatska je temeljem Daytonskog sporazuma ima obvezu provoditi sve kako bi se poštivao Ustav Bosne i Hercegovine. Prema tome, Hrvatska ima dvostruku obvezu prema Bosni i Hercegovini, prema Hrvatima Bosni i Hercegovini. S jedne strane, Daytonski sporazum je Hrvatska potpisnik. Ove zemlje, SAD, Rusija, Velika Britanija, Francuska, Njemačka i Europska unija, kao pravna osoba su svjedoci. I s druge strane, Ustav Republike Hrvatske koji traži od Hrvatske vlade, od hrvatskih vlasti, znači i od predsjednika i od vlade, da štite dijelove hrvatskog naroda izvan Republike Hrvatske, time i u Bosni i Hercegovini. Prema tome imaju obvezu i predsjednik vlade, u ime cijele hrvatske vlade, se zalagati za to da Hrvati u BiH budu ravnopravni, da budu suvereni u cijeloj Bosni i Hercegovini
i da se poštuje Ustav Bosne i Hercegovine i Hrvatska za to jamči. Dobro, spomenuli ste da je ovo nova faza sada za Hrvatsku nakon ostvarenja ovih strateških ciljeva. Što su to sad ti strateški ciljevi? Je li to jednako i euro, područje i Schengen, koliko i demografska katastrofa koja nas je snašla, za koju smo doznali evo danas? Danas je minus 400 tisuća, da 10% manje to nego 2011. Da nema jedne županije u kojoj nema demografskog minusa. Ja sam se malo bavio zadnjih mjeseci malo tom demografijom, iako nisam demografski stručnjak, malo sam to gledao. Mi smo to i očekivali na kraju krajeva, nažalost, da će se to dogoditi. Ja sam malo gledao podatke, recimo za Njemačku, koju sam bio veleposlanik. Kad sam ja odlazio 2013. godine, to je bilo nakon ulaska u Europsku uniju, krajem srpnja, bilo je Hrvata u Njemačkoj malo nešto manje od 230 tisuća. A sad 31.12.2020. godine bilo ih je 426 tisuća. Znači ja očekujem da ove godine ima još više Hrvata u Njemačkoj nego prije godinu dana. Tako da se broj u Njemačkoj skoro udvostručio. Znači većina ljudi koji više nisu u Hrvatskoj otišli u Njemačku. To je činjenica. U Minhenu su Hrvati prva skupina. Znači Hrvata u Minhenu ima više nego Turaka. A u Frankfurtu su Hrvati druga skupina iza Turaka, ali prije Italijana. Znači, to su sve činjenice. I sad, naravno, da je na nama u Hrvatskoj, na politici, na znanosti, na svima onima koji se bave ili hrvatskim društvom, hrvatskom politikom, budućnošću Hrvatske, da vidimo zašto je to tako. Zašto ima puno ljudi koji su otišli iz Bugarske, slični su gubici i u Bugarskoj, kad se gledaju postoci, kao u Hrvatskoj, tako i u Rumunjskoj, malo manje. Tako je i u manje do duše, ali ima gubitaka i u Poljskoj, ali recimo nema gubitaka u Češkoj, jako malo, oni su čak malo narasli, odnosno na 90. godinu. Nema gubitaka u Sloveniji, ima ih nešto malo više nego prije 30 godina, nema gubitaka u Slovačkoj. I sad pitanje je zašto ima gubitaka u nas, a zašto ih nema u Sloveniji? Neki odgovori su već dane iz istraživanja, ali kažu s jedne strane potraga za boljim životom ili poslom, a s druge strane i uvjeti života u smislu svega onoga što nas okružuje, pa i onda već sad ponavljam papagajski, korupcije, klientelizma i nepotizma, čega znamo da ovdje ima prilično. Nije samo o tome, znate da vam kažem, recimo uzmite recimo Litvu. Ja sam to malo gledao, da to kažem. To nije tako lako objasnjeno. Litva spada među one zemlje koje je najviše napredovala od 90. godina. Znači, Litva danas ima BDP, po glavi se on nikad skljela kupovna moć, skoro kao Češka i Slovenija. A bili su iza Hrvatske. Znači, Litva strašno napredova, ali Litva je zgubila četvrtinu stanovništva, odnosno na 90. godinu. Znači, Litva je imala još veće gubitke nego Hrvatska, a Litva se jako dobro ekonomski razvila. Znači, nije odgovor tek tako lako dati. Da je to samo, ne znam, ovo ili ono. I sad to treba dobro istražiti kod nas i vidjeti onda na temelju tih istraživanja koje mjere ćemo mi u Hrvatskoj poduzeti kako bismo u Hrvatskoj omogućili da se od novca koje mi ovdje zarađujemo možemo živjeti kvalitetno. Ali dok mi to istražujemo, prijeti nam da izumremo, jer kaže mi dobro, Stjepan Šterc da to će biti 2050. prije nego 2100. Ja sam uvijek za realan pristup i za samokritiku, ali sam protiv toga da mi sad sami sebe proklinjemo i kažemo da smo nesposobni, onda ako tako živite, nema budućnosti. Ja se sjećam... Ja se sjećam sa mnom složite ko što mi kažu ovi iz oporbe KDZ kriza, to jer je najdulje na vlasti. Kad spominjete samokritiku, onda što biste rekli? Jeste samokritični u tom smislu? Ja sam samokritičan. Ja kažem, znači, mi moramo naći recept kako pretvoriti Hrvatsko dugoročno uspješno društvo. Znači, još nismo našli pravi recept. Znači, ja to otvoreno kažem, nema tu nikakvih jeli, pa to svi znamo. E tako, toga sam svjesni. Ali kažem isto tako da je to jako težak pothvat. Jako težak pothvat, realno. Živimo u jednoj teškoj konkurenciji, ali postoje neke partnerske zemlje, mislim tu na zemlju unutar Europske unije, koje su isto tako ušle nakon pada komunizma u Europsku uniju, poput Litve, na primjer, pa i Rumunjske, ako hoćete, koja ima velikih problema, Rumunjska isto strašno narasla, gdje su neke mjere donijele dobre rezultate. Uvjeren sam da u Hrvatskoj ima dovoljno pameti da
i mi te mjere u Hrvatskoj primijenimo i da budemo još uspješniji. Ali kad govorimo o tim scenarijima, ja se sjećam u Njemačkoj pred 30-40 godina kad su Njemci govorili o sebi da će oni izumrijeti, da pada broj stanovnika, da je to strašno, da ih neće više biti. I dan danas čitam te scenarije u njemačkim novinama. Međutim, Njemci su narasli na 84 milijuna stanovnika. Razumijete? Znači, želim time reći, ja nisam za to da mi sami sebe proglasimo nesposobnima. Ako ćemo tako funkcionirati, nećemo imati pravu budućnost. Moramo reći da neke stvari smo odradili jako dobro, govorimo o tim strateškim stvarima. Na nekim područjima nismo pokazali dovoljnu efikasnost, moramo si to priznati. Ja govorim konkretno o tome kako urediti društvo što uspješnije. Tu moramo obrazovati dugoročno kadrove. I to je najteža stvar. Znači, ne kadrove, samo ljude koji su liječnici, novinari, politolozi, stručnjaci u svom segmentu, nego mislim na ljude koji će osmišljavati kako upravljati efikasno državom. To su dugoročni procesi, ali sad što se ovih podataka tiče danas, pitao sam i sve druge, pa i da ste vi sad u Banskim dvorima i sjedite i da ste čuli ovo kao premijer Plenković, što biste učinili sad i odmah u vezi ovoga? Gledajte, što ne možete vi, mislim, odmah, znači, odmah, mi sada imamo važne zadatke koji nas čekaju, to je, znači, koji su iminentni, jel? Znači, to je obnova Banovine, to je obnova dijelova grada Zagreba i to je, mislim, srednjoročno, dugoročno, to sam već rekao, ponovit ću još jedan put, to je reforma obrazovanja. Ali ne samo u smislu, kažem, ovih specijalističkih zanimanja, nego kako formirati efikasno društvo. Znači, know-how u upravi, upravljanje. Znači, naš najveći izazov u Hrvatskoj, po meni, jest upravljanje. A ima segmenta u Hrvatskoj u kojima smo tu na tom planu jako, jako dobri. Neki dan sam bio sa Zlatkom Dalićem, rekao sam, gledajte, mi u nogometu, mi radimo čuda. Znači, da u nekim segmentima se zna raditi. Znači, ako smo u nekim segmentima vrlo uspješni, možemo te neke segmente vidjeti kako se to jako dobro radi i primijeniti na organizaciju društva. To je moje mišljenje. Da onda ode Dalić Plenkoviću pa da mu kaže kako da ne na taj način, ja sad govorim o ozbiljnim stvarima. Ali to je to pitanje, postoje konkretne stvari. Evo, kažem, rekao je demograf Šterc, može se na primjer ona mjera o kojoj se priča 100 godina delimitiranja porodiljnih naknada, koje opet neće tako završiti, nego je na nekom cenzusu, reći koliko ko ima kad ide na porodiljnu plaću, toliko je ima. Bog. Gledajte, nije zato ćemo gledajte. Naći milijardu kuna u proračunu i po svaku cijenu, znači, točka. Ja se nisam došao tu da vam govorim o konkretnim mjerama. Zato što, daćemo samo jedan primjer. Recimo, u Njemačkoj imate slab prirast stanovništva, kad govorim, mislim, o domicilnim Njemcima, onima koji su etnički Njemci. Iako u Njemačkoj imate za svako dijete više od 200 eura dječjeg doplatka, kojeg u Hrvatskoj imate samo ako imate manja primanja. Znači, u Njemačkoj dijete do 25. godine, ako studira, ima pravo na dječji doplatak. Ali to ne znači da Njemci imaju više djece, ili po glavi, nego što ih imaju Hrvati. U Francuskoj, s druge strane, isto imate dječji doplatak, na drugčiji način se to računa, ali Francuzi imaju više djece od Njemaca po glavi, a imaju manje to stimulirano, kad gledate u apsolutnim brojevima, nego što to u slučaju u Njemačkoj. Znači, to nije tako jednostavno. Zato kažem, znači, taj recept nije jednostavna stvar, ali imamo dovoljno pameti u Hrvatskoj, dovoljno ljudi koji bi se na tom planu mogli angažirati, koji se trebaju angažirati, da svi zajedno napravimo da nam bude bolje, da budemo efikasni. I kažem, ima slučajeva, ima primjera zemalja koje su prije nas ušle, koje su napravili strahovit napredak, koji su postigli strašan uzlet. Evo, rekao sam, recimo, Litva. Dobro, kad već spominjete recept, recite nam onda, je li hrvatska diplomacija pronašla recept s obzirom na ovo sve što je ostvareno ovih 30 godina od priznanja nadalje? Bili ste i diplomat i ministar vanjskih poslova. Pa, hrvatska diplomacija je kao hrvatska vojska. To znači da je to jedan instrument, jeli, koji se koristi za postizanje ciljeva na planu vanjske politike. To je bilo dobro ustrojeno. Znači, hrvatska diplomacija je ljudi koji rade u njoj,
su bili vrlo efikasni u provođenju onoga što je od diplomacije tražila hrvatska politika, mislim na hrvatski državni vrh, jer je to sa tim ljudima odrađeno. Isto kao što je Hrvatska oslobodila svoja okupirana područja, način da su ratovali ljudi u hrvatskoj vojsci i u hrvatskoj policiji. Znači, takav posao na tom planu diplomatskom su odradili hrvatski diplomati. Ali na hrvatskoj politici, državnoj politici, na vrhu, jest da definira ciljeve i da ih onda diplomacija kao instrument vanjske politike provede. I na kraju, još samo osvrt na jednu aktualnu temu. Vi ste se bavili s tim pitanjem, isto dok ste bili ministar vanjskih poslova, to je pitanje odnosa Slovenije i Hrvatske. Znamo što je sve bilo s arbitražom i onda poslije s onim režimom tamo izlova i tako dalje. Sad su neke informacije da ministrica poljoprivrede, ministar vanjskih poslova imaju sastanke s ribarima tamo, pa se kao nešto dogovara da se ribari na onu stranu do Kopra, na ovu stranu do Umaga, neovisno o tom privremenom režimu, a sve kako bi sve bilo kao ok uoči ovog ulaska u Schengen? Mi smo sa Slovencima postigli jedan odnos koji je danas ispunjen povjerenjem. To je najvažnija stvar. Znači, mi rješavamo svoje stvari bez skrbnika. Kao što je Hrvatska mora živjeti bez skrbnika, ima svijet živjeti bez skrbnika, sama skrbi o sebi, tako ćemo mi sa Slovencima, ako se ovako na ovaj pametan način nastavi raditi i riješiti pitanje i izlova ribe, i suradnje, i dugoročno utvrđivanje granice, ulaska Hrvatske u Schengen. Znači, zato je važno da smo postigli sa Slovenijom među svom povjerenje. Tu je dobro da to sa između Vlade Republike Hrvatske i Vlade Republike Slovenije na ovaj način funkcionira. Znači, ne ide ništa bez povjerenja. Znači, ključna stvar u politici je povjerenje, kao što i građani moraju imati povjerenje u politiku, i zato je važno da je vlast uvijek radi na tome da se što više jača to povjerenje. Računate da će kad tad doći onda i do dogovora ili nekih sporazuma koji moraju biti potpisani? Računam da će doći kada do dogovora, ali najbitnije da postoji jedan modus vivendi, da stvari funkcioniraju, bez obzira na formalnu granicu. Bitno je da se od toga ne radi cirkus i da se ne dižu tenzije. To je najvažnija stvar. Ne može to imati neko značenje u budućem tom obračunu, ako se sad kaže vi tamo lovite do Kopra, vi lovite do Umaga. Sve tamo se može dogovoriti. Ja se sjećam da su Njemci i Francuzi negdje 90. godine prošlog stoljeća utvrdili granicu na području blizu Rajne, tako da a živjeli su normalno zajedno u europskoj zajednici. Sad, pitanje je kako vi to, kako se postavljate. Znači, ili od nečeg radite problem, dižete tenzije, ili kažete ok, idemo riješiti problem pragmatično. Da život funkcionira, da ribari mogu funkcionirati, da građani mogu funkcionirati, da poslovni subjekti mogu funkcionirati. To je način, tako treba razmišljati. Znači, ne birokratizirati, nego uvijek naći rješenje koje ide na ruku ljudima, građanima, da mogu funkcionirati što bolje i što lakše. Dobro, gospodine Kovač, hvala vam lijepo što ste bili gosti. Hvala vam.